Sve vas srdačno pozdravljamo, dragi gledatelji TV Gena. Ovo je posebna emisija Početak u petak specijal. I prošloga petka najavili smo najavu jednog posebnog programa ISU 7. Tako možemo reći da je ovo sada Početak u petak specijal. I u ovoj emisiji želimo vam približiti nešto više o tome što to znači i što nas sve očekuje u tom posebnom projektu i programu ISU 7. Zato su sa mnom u studiju večeras moji gosti, moji dragi prijatelji i kolege. To je ovdje prvi do mene pastor i teolog Josip Salajster i zatim voditelj ovoga i glavni organizator ovoga projekta ISU 7, pastor Neven Klačmer. Dobrodošli. Želim s vama porazgovarati i malo više približiti našim gledateljima što nas to očekuje. Rekao bih da je to projekt koji možda nikada nismo imali ovdje kod nas u Hrvatskoj. Jesmo li u pravu kada to kažem, Neven? Pa definitivno u tom nekom smislu sadržaja toga projekta je možda prvi put. Iako prije možda nekih skoro 5 godina imali smo jedan projekt koji se zvao Potraga putem TVGN-a gdje su se izlagale određene biblijske poruke, istine, nekoliko dana od strane dvojce govornika, ali ovaj projekt sada je poseban po tome, ono što bih ja osobno rekao, što on ide i preko interneta, ali isto tako u isto vrijeme u nekim od gradova naše zemlje možemo pratiti ta predavanja i prisustvom u dvoranama gdje govornici predaju istu tematiku koja govori, ja bih rekao u jednoj rečenici, o Isusu kao središnjoj osobi Biblije, o Isusu kao središnjoj osobi naših života i o mjestima u kojima je Isus učinio neke posebne stvari za ovo čovečanstvo. Možeš li nam onda približiti malo više u organizacijskom smislu što nas sve i gdje i kada očekuje? Znači, predavanja putem interneta uživo kreću ove subote u 19 sati putem televizije GN. I narednih 7 večeri možemo pratiti jedno uzbudljivo putovanje po biblijskoj zemlji Izraelu i mjestima gdje se Isus kretao i gdje je boravio. Ali isto tako, svi oni koji možda više vole pratiti takva predavanja slušajući govornika u dvorani, mogu pogledati stranicu www.isus7.hr i na toj stranici se informirati više o tome koja su to mjesta u Republici Hrvatskoj gdje se takva predavanja u narednim, ja bih rekao čak mjesecima, mogu pratiti i prisustvovati. U nekim gradovima će ići u isto vrijeme kada i mi gledamo ovdje putem interneta i studija TVGN, ali isto tako u nekim mjestima ćete moći to čuti i naknadno. U nekim mjestima ide za redom, svaki dan, negdje samo subotama, sve su informacije na toj stranici, web stranici. Tako je. Mislim da je ključno mjesto za sve naše gledatelje gdje se mogu informirati o ovom izuzetnom projektu, ta naša stranica isus7.hr i tamo se zaista mogu dobiti i informacije o tome o čemu govore predavanje, o čemu ćemo možda čuti od našeg govornika ovdje koji je prisutan na tim predavanjima, a isto tako i druge informacije vezane uz ovaj projekt. Hvala. Josipe, ti si nam glavni govornik ovdje u studiju i već sutra večer naši gledatelji moći ćete gledati u iznošenju ovog posebnog programa. Možeš li nam malo evo u najavi reći o čemu se radi, kakve su to teme? Pa dakle, evo Neven je već određeni dio i rekao, Isus kao centralna ličnost i povijesti čovječanstva, ali i naših osobnih života, centralna ličnost kršćanstva, njega gledamo u raznim situacijama o kojima čitamo u evanđeljima. Svaka od tih emisija, svaka od tih prezentacija nosi određene biblijske lokacije koje su bile važne za Isusov život. Uz to, dakle, osim što ćemo moći vidjeti, dakle, fotografije tih lokacija, mi, dakle, pratimo određeni biblijski tekst u kojem Isus ima nekakav odnos prema ljudima koji su u teškim životnim situacijama. Vidimo također u jednoj od večeri ćemo pratiti Isusove zadnje, posljednje trenutke njegovog života i koje su poruke tu važne za svakog od nas. U svakom slučaju, Isus kao onaj koji se objavljuje svima nama na osobnom nivou i to ćemo moći potvrditi kroz biblijske tekstove i kroz događaje u kojima on sudjeluje. Znači, sve je utemeljeno na Bibliji, jel? Tako je. Dakle, temelj je biblijski tekst i događaji
događaji zapisani u evanđeljima. Možemo li reći, iako je sve utemeljeno na Bibliji, na događajima, na tih sedam mjesta na kojima Isus boravio, da je to aktuelno i za današnje ljude? Da, svakako, svakako. I to za sve, svaku dob, za svaku klasu, dakle nema razlika. Tu su riječi vječnog evanđelja koje Bog je nama poručuje u sva vremena i svim ljudima. Dakle, ja vjerujem, osobno vjerujem da se svatko će moći naći nešto za sebe u ovim predavanjima. Zasigurno si duboko ušao u samu tu tematiku. Što je za tebe osobno značilo sam taj tekst i tema o kojem govoriš? Pa ja moram reći da ja se zahvaljujem i Bogu i mojim kolegama koji su mi dopustili da se ja bavim tim i da sudjelujem u tom projektu, jer zaista za mene to bio velik blagoslov. Uvijek iznova kad se susretnemo sa živom Božjom riječju, uvijek iznova, bez obzira koliko je mi znali, ona je uvijek živa i svježa. I ja zaista sam zahvalan za to što sam dobio tu priliku i što sam mogao i sam duhovno rasti kroz sve te tekstove i kroz sve ono što nam ovaj program nudi. Mm-hmm. Ono što je posebno interesantno za ovaj serijal je u tome što je on spoj putopisa i duhovnih misli. Naime, ideja za ovaj serijal nastala je kod skupine pastora, u jednoj takvoj skupini sam bio i ja, koji smo posjetili drevnu zemlju Izrael. I kada dođete tamo, dolazi do jednog posebnog osjećaja biti tamo na mjestima gdje je Isus boravio, gdje je Isus hodao, gdje je Isus činio čuda. Ali onda ono što je još puno, puno bitnije od toga jest poruke susreta, događaja i svega što se zbivalo na tim mjestima. I mislim da ova predavanja daju jedan spoj jednoga i drugoga, tako da će ovdje moći uživati i profitirati i oni koji vole putopis Bliskog istoka i čuti neke nove informacije o mjestima gdje su se zbili ti veliki događaji, ali isto tako oni koji se žele duhovno nahraniti, koji žele se duhovno ispuniti, opet ova predavanja imaju tu dimenziju. Tako da su oni jedan izuzetan spoj, privlačan, kao što je kolega rekao, za sve generacije, za sve ljude različitih interesnih skupina. Znači, svi su dobro došli i vjerujem da bilo da gledaju to putem interneta, bilo da dođu i prisustvuju uživo u dvorani gdje će se održavati ta predavanja, mogu zaista profitirati kroz jedna takva predavanja. Znači, imali ste ideju kada je u začetku bilo to da u biti program pružite i ljudima koji možda i nisu religijski orijentirani. Da li je to program koji može približiti, upoznati ljude sa Isusom, oduševiti ih možda s nekim vrijednostima duhovnim, ako nisu bili orijentirani religijski? Apsolutno. Ovaj program je tako koncipiran da on kroz Isusov život gleda na osnovna učenja Isusa Krista, ali u kontekstu općenitog pristupa Isusa čovjeku. Čovjeku koji je suvremeno ono doba kad se ti događaji događaju, čovjeku koji se susreće sa različitim izazovima, problemima u svom vlastitom životu, čovjeku koji ima puno pitanja i čovjeku koji se nekada bori sam sa sobom. Mm-hmm. A sve te odlike koje smo sada nabrojali imamo i mi ljudi 21. stoljeća. Mm-hmm. I zapravo odgovori koji Isus daje, pristup koji on daje, dotiču ljude neovisno o tome jesu li oni religijski, pripadaju nekoj vjerskoj zajednici ili su ateisti ili su jednostavno ljudi koji se traže u nekakvim drugim svjetonazorima. Odgovori koje Isus daje i koji će biti prezentirani kroz ova predavanja je nešto što je svakome pristupačno i svako može razumjeti. Uh-huh. Josipe? Dakle, da ne bi netko krivo shvatio da se tu samo bavimo dakle biblijskim tekstom i tim fotografijama tih lokacija. Dakle, sve to je još približeno običnom gledatelju, da tako kažem, kroz razne suvremene ilustracije. Dakle, sve se to ilustrira i sav taj drevni biblijski tekst se još pojašnjava, dakle, da jednostavno širok krug gledatelja može razumjeti o čemu se tu zapravo radi. Mm-hmm. Osim toga, zanima me koja je još podloga svega medijska, kako će ljudi još moći pratiti, dakle, web stranica, postoji li Face? Znači, sve informacije na web stranici, ali da bi lakše došli do web stranice, na Facebooku kao jednoj ključnoj društvenoj mreži, pa i nekim drugim društvenim mrežama, naši gledatelji i oni koji prate recimo tako emisije TVGN-a, ali oni isto tako koji prate ovakvu vrst tematike mogu pronaći i na Facebooku dosta tih informacija gdje se održavaju predavanja.
uživo, gdje se održavaju na internetu. Znači sve je to dostupno. Ja mislim da niko ne može reći nisam znao za to. Mm-hmm. Mislim da i po gradovima gdje se održavaju predavanja su poljepljeni plakati, dijele se pozivnice. Znači možemo dosta reći, se uložilo u to informiranje. Možemo li reći gdje se već održavaju, gdje će se održavati, bare nekoliko gradova da nabrojim? Evo možda prvo da čujemo kolegu, on je negdje već držao mm-hmm. ta predavanja. Dakle, u Virovitičkom kraju mm-hmm. gdje trenutno radim, dakle tamo je već počelo. Mm-hmm. Tamo je jedan već niz od 7 predavanja završio i sada je trenutno večeras je treće predavanje, odnosno četvrto predavanje u Virovitičkoj, dakle u Virovitičkoj crkvi. Mm-hmm. Isto tako nastavlja se, odmah u tom kraju se nastavlja, u tijeku su i u Gradini predavanja, a nastavljaju se i u Slatini, to je ono što će biti paralelno sa ovim, uh-huh. Svojim što će se događati na internetu. Uh-huh. Tu je zapravo još cijela lista mjesta, Split, Varaždin, Zagreb, Rijeka, Maruševec, znači u blizini Varaždina, uh-huh. tu se već pomalo privode, tu je interesantna situacija. Tamo u Maruševcu, to je jedna srednja vjerska škola, govore mladi ljudi ova predavanja, iznose ih onako sa jednim punim žarom, entuzijazmom. Imao sam prilike već pratiti mm-hmm. neka od tih predavanja i zaista je predivno vidjeti ljude kojima nije to profesija, ali imaju oduševljenje sa Isusom mm-hmm. Kristom i oni onako u tom jednom žaru iznose ovakva predavanja. Pa isto tako ono što valja spomenuti, jedno mjesto gdje također ovoga vikenda koji smo ušli upravo, počinje projekt ISU 7 u jednom širem smislu, a to je Slavonski Brod, jedan od većih gradova u Republici Hrvatskoj. Tamo počinjemo cijelu tu priču na jedan način koji će dodirnuti širu društvenu zajednicu, a to je koncert. Koncert glazbene skupine Agape, Crnačka i duhovna glazba, znači nešto poseban, jedan događaj, ali sa humanom svrhom. A humana svrha je znači pomoć ili skupljanje sredstava za jednu udrugu iz Slavonskog Broda koja se brine za djecu koja su ostala bez roditelja. I mislim da je to jedan vrlo, vrlo plemenit povod, nadahnut Isusovom misijom kao takvom, da budemo ljudima blizu, da ljudima nešto učinimo, tako da su svi dobrodošli. Evo, moći ćemo ovdje vidjeti i plakat za taj koncert. Na ovaj koncert vjerujem da tim jednim svojim prisustvom možemo učiniti plemenitu i veliku stvar. I odmah dan poslije toga u gradu Slavonskom Brodu održavaju se isto tako i predavanja Isus 7 i vjerujem da ćemo imati posebnu radost 7 dana biti zajedno mm-hmm. kroz Božju riječ. A govornik u Brodu je? Ja. Dobro, samo da kažemo. Doista izgleda jedno veliko oduševljenje da se skupilo u cijeloj Hrvatskoj i u tom je posebnost, kao što smo i rekli, ovog projekta što prije nije bilo, da na istoj temi su udruženi svi u raznim mjestima, a istodobno, evo iz našeg studija, Glasa nade, ljudi će moći gledati ovaj program. A program je, dakle, možete reći, doista namijenjen univerzalno, znači ljudima približiti osobu Isusa Krista i sve vrijednosti, sva načela koja nalazimo u Bibliji, u Svetom pismu. Jel tako? Da li ima nekakvih podjela koje se mogu vidjeti ili je to doista univerzalna jedna ponuda duhovnog sadržaja? Pa ja vjerujem da je to zaista univerzalna, mm-hmm. univerzalna ponuda i ja sam uvjeren da će svatko moći, kao što sam već bilo rekao, kojeg svjetonazora, svatko moći tome pristupiti i razumjeti ono što se govori, mm-hmm. Z različitih uglova promatrati tu ljepotu Božjeg karaktera koju vidimo u Isusu Kristu i koja je zaista na blagoslov. Mm-hmm. Na blagoslov svima. Ja bih rekao još da je čar ovog serijala, predavanja, o tome što iako je tema jedna svugdje, ali su različiti govornici. A svaki govornik zna utkati nešto svoje u to predavanje koje iznosi. Pogotovo čuli ste, imate ljude koji su totalni, ajmo reći, laici u tom mm-hmm. pitanju govorništva i to, ali u ovom svom žaru i oduševljenju sa Isusom Kristom iznose. Neki od njih imaju možda i 16-17 godina, do najstarijih ljudi, znači seniora, da tako mm-hmm. kažemo, sjede mudre glave. Znači imate različite ljude koji govore i na svoj način dijele to oduševljenje o Isusu Kristu. Tako da bi ja ohrabrio sve naše gledatelje koji će pratiti možda uživo putem interneta na isus7.hr stranici ili glasnade.org stranici ova predavanja gdje će se ona moći pratiti uživo, da svejedno pogledaju na našoj stranici u kojim to mjestima imaju predavanja koje su njima bliska i neka posjete ta predavanja, jer mislim da ne mogu ništa izgubiti, da pače, mogu samo dobiti
svojim osobnim prisustvom na tim predavanjima. A hoće li u nekim mjestima biti okupljanja možda oko TV ekrana gdje nemaju uživo možda neke osobe koje iznose, pa da u skupini, u grupama možda gledaju, razgovaraju o temi? Ja mislim da je tu do kreativnosti naših gledatelja. Znači, vi da znate, danas svi imamo računala, imamo pristup internetu, taj neograničeni internet. Računala možemo i spojiti sa TV imamo ekranima. Imamo domove, imamo i dnevne boravke. Da. Hajde iskoristimo priliku i pozovimo neke svoje prijatelje koji možda još ne znaju za ovo ili nisu čuli. Okupimo ih zajedno i idemo svako večer pratiti ova predavanja. Ja mislim da ne samo da ćemo čuti kvalitetne stvari, imat ćemo super druženje, bolje ćemo se upoznati. I u današnje vrijeme kad su ljudi jako otuđeni jedni od drugih, možemo se samo približiti. Ja mislim da je to prednost koju ne treba ispustiti iz vida i priliku ih iskoristiti. Oko nekih plemenitih stvari da. I duhovnih vrijednosti. Josipe, što misliš kako će to djelovati na ljude koji će gledati na TVGN-u s obzirom da znaš kako je na tebe djelovala dok si ti pripremao se? Pa bez obzira da li su to ljudi koji su dugo godina već u crkvi poznaju Bibliju, bez obzira da li su prvi put se susreću s nekakvim biblijskim istinama, mislim da kogod će otvorenog srca i otvorenih ušiju sa zanimanjem pratiti taj program, ja vjerujem da će se svako iznova ohrabriti, da će biti i onih dijelova koji su tu da nas i utješe, da nam usmjere pogled sa naših problema, sa ovih našeg uskog kruga životnog i naših problema, da nas usmjere pogled ponovo prema jedinom pravom rješenju, jedinom kvalitetnom rješenju za naše probleme u životu, a to je Isus Krist. I zaista se molim i nadam i vjerujem i uvjeren sam da će zaista ovaj program biti na blagoslov mnogim. Vjerujem da je prožeto i mnogim iskustvima iz suvremenog života. Tako, jel? Tako je. Dakle, i tu je i taj doprinos svakog pojedinog govornika koji će to iznositi. Dakle, zamišljeno je tako taj cijeli program da bude u njega utkan i živa iskustva nas. Svakodnevnice. Tako, da. I svakodnevnice koja, kao što sam već rekao, ilustriraju i koje nam približavaju te duhovne vrijednosti i usmjeravaju nas ponovo na Isusa Krista kao našeg Boga i Spasitelja. Možda još samo da spomenem jedan detalj. Predavanja su dinamična, kako to želim reći. Ona su popraćena slikoprikazima, znači gdje se izmjenjuju slike, fotografije i iz tih mjesta koje mnogi nazivaju, znači ta sveta mjesta iz drevne zemlje Izraela i isto tako i slikama iz svakidašnjeg života. Ja vjerujem da će na nekim mjestima biti i glazbenih priloga i mnogih drugih sadržaja, pa i druženja nakon toga i na javnim mjestima gdje će se održavati predavanja. Tako da mislim da će svako sebe naći u tome. A da li će biti prilike za one koji se doista zainteresiraju za duhovnost, za Isusa, za njegov život, da nešto dalje i nastave kad završimo? Radi se o 7 večeri, o 7 pripremljenih programa. Zato se i zove Isus 7, jel tako? Da. Da li će biti u ponudi na kraju emisija nešto da ljudi mogu nastaviti s nekim istraživanjem dalje? To što će, na primjer, biti u ponudi na javnim mjestima gdje će se održavati ta predavanja, to dosta ovisi onima koji su organizatori toga skupa tamo na području gdje se predavanja održavaju. Ali ja mislim da isto tako svi predavači koji će govoriti na takvim mjestima su otvoreni za daljnju komunikaciju, možda i za neka daljnja predavanja ili razgovore, radionice, sve su to prilike. Ali možda za naše gledatelje, oprostite, naše emisije, ono što je interesantno jest jedan vrlo isto interaktivni način daljnjeg proučavanja Biblije, a to je dopisna biblijska škola. Ja ne znam koliko je ljudi čulo ili imalo priliku pohađati jednu takvu dopisnu biblijsku školu. I to besplatnu, jel? Koja je potpunosti besplatna, u kojoj se na kraju dobije i diploma, jedan certifikat o završenom proučavanju Biblije. Pa evo, ovdje vidimo sada i plakat za tu jedan takav tečaj, zove se Otkrimo. Ja mislim da je to jedna izuzetna prilika da otkrijemo neke još nove stvari o Isusu, o njegovoj misiji i o njegovom životu. Znači, Otkrimo je prilika za nastavak jednog ovakvog duhovnog istraživanja i druženja sa Biblijom. Ja vam zahvaljujem na ovom razgovoru. Ako nemate ništa za dodati više ili ako imate sad i prilika, i svakako želim reći našim gledateljima od sutra na večer
dakle od 25. drugoga subote pa do 3. ožujka, svaku večer u 19 sati pratite na ovoj našoj stranici glasnade.org emisiju koja će se iznositi do ovog studija. Govornik će dakle biti Josip Salajster i uživate u programu, promovirajte, kažite drugima, neka gledaju, okupite se oko ekrana, razgovarajte, družite i uvjereni smo da će vam ovaj program svima donijeti, kao i nama koji smo u organizaciji svega toga, puno blagoslova, dobrobiti i vrijednosti u vašem životu.